Evo, prije svega, obratit ću se vladi Republike Hrvatske. Ali prije toga, reći ću da ovdje stoje sindikalisti Nezavisnog sindikata radnika Hrvatske koji su počeli, poput nekih drugih u Hrvatskoj, konačno braniti stvarno radnička prava. I reakcija koju smo imali na Cresu je poruka Hrvatskoj da radnici to više neće trpjeti. Radnicima je dosta. Ovo su robovlasnički uvjeti. Uvjeti u kojima radnica ne može sjesti na stolicu na blagajni, nego mora stajati. To su robovlasnički uvjeti. Uvjeti u kojima trgovkinja ne može otići na bolovanje, jer je dijete bolesno. Jer će onda biti isplaćen samo minimalac, a ne takozvana stimulacija, varijabilni dio plaće s kojim ih drže u neizvjesnosti do kraja svakog mjeseca koliko će ti ljudi dobiti plaću, su robovlasnički uvjeti. Robovlasnički su uvjeti u kojima nemamo dvije strane koje pregovaraju, poslodavac i radnik, nego samo jednu stranu koja jednostrano određuje uvjete rada. I ti uvjeti su neprihvatljivi. A što se tiče vlade Republike Hrvatske, ovo sve što su i Marina i Boris rekli, znači to je poruka Plodinama. To je poruka i drugim trgovačkim centrima, ali i radnicima, da se učlanjuju sindikat, jer ovaj sindikat je uspio u tome da se ovakvi robovlasnički uvjeti donekle srežu, a uspjet će i više ako ih radnici podrže, bez obzira što uprava praktički zabranjuje sindikalno djelovanje, jer kada imate upravu koja smatra da je u redu gledati u mobitele radnika da bi spazili link Nezavisnog sindikata radnika Hrvatske, onda je to zapravo prijetnja radnicima i zabrana sindikalnog djelovanja. Oni su se obratili tim radnicima, ja im se isto obraćam da se učlane u sindikat, da sindikalno djeluju, jer tako će riješiti svoje probleme, kao što su recimo oni uspjeli spriječiti praksu u kojoj se radnici isplati minimalac ukoliko je otišla na bolovanje. Oni su se protiv toga borili, radnici su se protiv toga borili i izborili su neka prava, izborit će ih još više. Ali ono što ja ovdje želim reći je poruka vladi Republike Hrvatske, koja iz ove računice ne može biti isključena i koja je odgovorna za ovo sve što se dešava i u trgovini. Upozoravali smo dok se donosio zakon o radu, uključeni u inicijativu za radnički zor, za radnički zakon o radu, i na ovu situaciju sa ugovorima o radu, gdje se sada, znači radnicama i radnicima koji su dvije godine radili u nekoj trgovini, traže da ode na probni rad, ne bi li ju otpustili nakon tog probnog rada jer nije zadovoljila uvjete, prije nego što će joj dati ugovor na neodređeno vrijeme. Na to smo upozoravali. Upozoravali smo da treba regulirati jasniji probni rad, upozoravali smo da takozvana velika reforma zakonodavstva koja je išla prema tome da se samo tri ugovora u tri godine mogu potpisati na određeno vrijeme, nije jasna do kraja i da ju treba jasnije odrediti. I također smo upozoravali više puta na mjesto rada. Znači, mjesto rada, mijenjanje mjesta rada, o čemu je govorila Marina, gdje radnicu preselite iz jednog grada u potpuno drugi grad, na otok. I ona to ne želi prihvatiti, je zapravo ucjena kojom se radnici daje otkaz na ljepši način. I upozoravali smo na to da mjesto rada mora biti jasnije definirano i da se radnice i radnici ne smiju pritiskati na ovaj način. Nisu nas slušali, nisu prihvatili naše amandmane, nisu prihvatili naš zakon o radu koji smo stavili na raspravu u Saboru, koji je imao preko 50 amandmana gdje smo definirali kako zakon o radu treba izgledati. Sve se pokazuje da smo bili to u pravu i sa radnicima digitalnih platformi i sad sa radnicima u trgovini. A bit će toga još, nažalost. Bit će toga još. Da ne spominjem 30% od plaće koju može poslodavac skinuti u izvanrednim uvjetima i druge stvari koje su oni ubacili u taj neradnički i antiradnički zakon o radu. No zato želim reći da će Radnička fronta ponovo uputiti u proceduru te amandmane koji se tiču ovih problema o kojima ovdje bilo riječ, koje smo već
više, u više navrata upućivali u proceduru i tražit ćemo od ministra Piletića da se jasno odredi prema tim amandmanima i prema ovim problemima koje doživljavaju sada radnici i radnice u trgovini, a isto tako ćemo tražiti od AP-a koji je ono veliki meštar sviju hulja, da se odredi prema ovim problemima i prema tome da mu je bilo rečeno što će se desiti i da ga nije bilo briga, kao što ga nije bilo briga u drugim situacijama, sada vidimo, pa ih pokušava očistiti, urediti, malo poglancati tu sliku HDZ-a, tako ga ni ovdje nije bilo briga, a nije ga nikad briga kada je riječ o radnicima i radnicama i radnicama koje su obespravljene u Republici Hrvatskoj, koje praktički rade u robovlasničkim uvjetima. Zato ćemo tražiti od njega očitovanje. Hvala.